Izložbom umjetničkih radova i rukotvorina na prostoru ispred Eksport drva započeo je dvodnevni rock festival Zvukom preko vode, koji će tijekom vikenda okupiti hrvatske rock, punk i metal bendove. Uz brojne štandove na kojima se još od jutarnjih sati nudio veliki izbor skulptura, posebno zanimanje izazvala je izložba Izgubljeni u supermarketu. Nastala je iz neke ideje predstavljanja mladih umjetnika koji se bave temom pojedinca u postmodernom svijetu, to jest kako se nosimo sa emocijama u društvu koje nam nameće različite norme ponašanja i uopće osjećanja. Njezin naziv proizlazi iz neke ilustracije gužve i kaosa u kojem svakodnevno živimo. Štandove u sklopu rock koncerata često krase i lubanje, nezaobilazan rekvizit svakog pravog rockera. U pitanju su betonske skulpture, lijevam ih iz kalupa, ručno bojam, patiniram i hipertufa posude. To su ove tu iza, a njih ručno radim uz određene dijelove koji su lijevani. S time da se tu koristi umjesto pijeska se stavi razmočeni novinski papir pa se dobije smjesa kojom se koliko toliko može modelirati. Zanimljiv je bio i štand s radovima takozvanog steampunka. To vam je kao neka alternativna budućnost ili prošlost. Uglavnom je, ove slike su na slikarskom platnu, ima metal, drvo, svakakve kombinacije. Malo maštovito. Koliko su tražene? Pa za sad baš ne jako puno, možda ljudi nisu još upoznati toliko sa tom tehnikom. Jutarnja izložba samo je uvod u večerašnji rock program. Prva večer je namijenjena riječkoj sceni, riječkim bendovima, od nekih mladih novih lica na sceni do onih već malo poznatijih. Tako da prvi put ćemo predstaviti riječki bend Valovi. To nam ovako ide sa Zvukom preko vode, dosta nam paše i po imenu. A onda će biti tipa Izet i Borđe, Old Night, Speed Claw, Po metre crijeva. A nakon žestoke rock večeri, program se nastavlja sutra u 10 sati. Imamo skup, deveti skup Vespi, znači Vespa klub Rijeka nam dovodi Vespaše iz, bit će iz cijele Hrvatske. Nadali smo se da će biti možda i nešto i stranaca, ali zbog granica i problema na granicama je to upitno. Imamo Rust and Roll, to je neformalna inicijativa koja skuplja, to su ljubitelji starodobnih vozila. Oni ne vole to zvati old timerima, nego više kao stara vozila koja su u stalnoj upotrebi od Fičeka, Jugića pa do i nekih old timera. A onda na večer veliko finale, odnosno nastup brojnih mladih rock bendova iz čitave Hrvatske. Sve to naravno uz propisane epidemiološke mjere, koje između ostalog znače ograničenje kapaciteta na svega 500 posjetitelja, zbog čega organizatori iz udruge Rock mole zainteresirane da što prije osiguraju svoju besplatnu ulaznicu.